Rijeke pravde, sad vidimo 58 je HDZ, 13 je domovinski pokret, tu su manjici, kako ti to izgledalo ovdje? Pa, ono što ja očekujem, da kako su svi rekli da neće niko s HDZ-om da se to zaista ne dogodi i da mi svi zajedno s druge strane na neki način oformimo vladu i krenemo u prave promjene u Hrvatskoj. Evo, još jedno pitanje, bilo aktualno tijekom kampanje. Hoćete li konzumirati saborski mandat ili ćete biti za sada gradonačelnik Splita? To ćemo još vidjeti, vidjet ćemo ovih dana što nosi budućnost. Hvala.